Ma ne znam, gdje ti dođem, čekaj, nemam jedna. Plače jer je ostala bez krova nad glavom. Plače zbog strahote kamene lavine i poplava, koja je progutala sve pred sobom, i zbog strašnog sjećanja na trenutak kada je spašavala unuku, zbog svih slika koje joj ne izlaze iz misli. Plaču jer su imali sve, a sada nemaju ništa. Ostali su bez rodbine, prijatelja i komšija. Ovo je priča Edine Begović iz Donje Jablanice, žene koja grli prijateljicu i roni suze, zbog sjećanja na trenutak kada su unuku satima držali za nogu, dok je Vojica vukla ka dnu. Recite nam, vi živite ovdje, ali tako? Živjeli smo, živjeli. Gdje ste živjeli, tačno? Evo, dola ova kuća, trušena, sva pravo ovako, evo, ovdje, sve to. Snimci iz ruševina njihovog doma, gdje se među ostacima našao i Kur'an prekriven blatom te lutka ćela u prašini, svjedoče o gubitku koju su pretrpjeli. Danas nemaju ni krov nad glavom. Nisam svjesna bila ničega, tako vjerujete da sam tek jučer kad sam došla, da sam vidjela, onda za sam zahvalila Bogu što smo živi, ništa više. Svi su vam živi vaši, ili tako? Naši ostali živi, unuka mi bila, sin, ja, muž. Mala Zana, premlada da razumije razmjere tragedije, zauvijek je upamtila tu noć. Kada je kasnije gledala snimak u njihovoj priči na radioteleviziji Novi Pazar, rekla je: mama, ovo more je bilo hladno i neću više nikad tamo da idem. Jesmo i ona i sama, bili smo sat, dva sata u vodi bili do ovdje, nju držala ovako na koji krevet, ono dignu u doba, malo na krevet, držće mi po... Nekako dobali ju na jasnu, kako sam dobali malo je upu na jasnu, pomota, dijete se malo smiri i ono... Zove u pomoć, čuje, svak zove u pomoć, ne može niko, niko... I brata, i kaže, ribe, Dino, voda je više kuće, ode, ode treće strata otoče, ode ograda. Ne smije misla paniči, no meni dragi Bog dao, znači da sam nijedna bila, ja sam nijedna, najzato sam nije ja. Dobro, tješilo, bit će dobro, bit će. Ja mi je dobro, jako topa je kuć. Mea nema, gotovo nam je. Kasnije, Bog, nabacala nam je kaj kogu mi skočit, sreća tamo onaj. Iz Jablanice, Galib Gicić.